početak. Dobar dan, ja sam Slaven Dedić, direktor Rallyja. Dobrodošli u servisni park, kako ga mi od milja zovemo Černobil. Jer to nam je veliki problem, nažalost, u ovom Rallyju. I to nam je za sad jedan od velikih problema koje moramo riješiti u idućim godinama. Kad smo kretali ovu priču sa Velesajmom i sa Rallyjem prije 3 godine, pokojni gradonačelnik Bandić nam je obećao da će nam nakon 1. godine ovo asfaltirati i staviti vodu, struju, nekakve sanitarne čvorove, da to na nešto liči, da možemo ponuditi jedan pravi servisni park za svjetsko prvenstvo u Rallyju. No, međutim, dolaskom, nažalost, njegovom smrću i dolaskom nove vlasti, novog gradonačelnika, grad Zagreb zbilja nema razumijevanja za te stvari, što mislimo da je vrlo žalosno i mislim da je ovo zadnja godina. Da smo tu, tražimo alternativno rješenje, ako ga ne nađemo, razmišljamo čak da i odemo iz grada, jer ovo nije reprezentativan servisni park za jedno svjetsko prvenstvo. Kako izgledaju vani, na drugim natjecanjima, na drugim možnjima, pa, servisni parkovi? Servisni parkovi izgledaju svugdje puno bolje, u većini zemalja su asfaltirani, možda ne u Keniji ili na Safari Rallyju nije, ali recimo jedna Španjolska daje, održava cijelo natjecanje u Ferrari Worldu i u Portaventuri, koja je ono za posjetitelje veliki centar, gdje zbilja imaju sve sadržaje i zaista jedno, mislim da je jedan od najljepših servisnih parkova u cijelom prvenstvu. Znači danas i sutra traje upoznavanje staze, timovi su tu morali doći već prije, ugrađuju se GPS uređaji. Ti GPS uređaji osiguravaju da ih mi pratimo i da vidimo da ne voze prebrzo po tim stazama. Znači upoznavanje staze služi isključivo da se oni popišu one notese, odnosno radare koje čitaju suvozači na brzincima i to moraju raditi u otvorenom prometu i poštivajući sva pravila. Tako da kreću edukacije, sutra je i safety briefing sa vozačima, sutra je anti-doping briefing sa vozačima, zatim team managers meeting, tako da ima puno posla administrativnog koji kreće cijeli ovaj tjedan, od jučer pa sve do četvrtka. Samih momčadi, što će biti sve od sadržaja ovdje za navijače, što će moći vidjeti, evo vidimo da tu će se moći bliže nekih 5 metara do samih timova. Pa organiziramo tu u fan zoni, evo upravo je stigao i ovaj WRC simulator, bit će hrane, pića, bit će promidžbenih artikala, znači sve kao i na svim ostalim WRC relijima, da ljudi koji dođu tu u servis pogledati, dočekati svoje vozače, da imaju nešto i pojest, popit, kupit i da im ostane nekakva uspomena na ovu matricu. Koliko će biti otvorena fan zona, koliko je otvorena? Otvorena je non stop, znači od ujutro do na večer, po cijele dane, uvijek se može doći tu i ovdje otkrijepiti. No, međutim, najinteresantnije je u ona vremena kada automobili dolaze na servis. To je uglavnom svaki dan od popodneva. Kad završe prvi krug i prije drugog kruga i u petak i u subotu, to je u večernjim satima kad završe oba dva kruga i kad dolaze na večernji servis prije odlaska u parkiralištu.